Eh, da sam bila pametnija dok sam bila mlađa i naučila svirati koji instrument, ne bih morala iz publike večeras bodriti petero finalista i instrumentalista koji se bore za nagradu Status Junior. Danas dolazim prvi na pozornicu, dakle otvaram ovoga cijeli status event. Ne znam, evo, pokušavam što smirenije doći, pokušavam samo zamisliti da sam u svojoj sobi zapravo, da vježbam u svojoj sobi bez ikakvog pritiska. Nije pritisak prisutan samo kod ovih nadarenih glazbenika. Ni žiriju nije baš sve jedno. U razgovoru s dečkima koji su u pratećem bendu, koji su već iskusni glazbenici, shvatio sam da lagano veću tremu imamo mi nego oni. Naime, to je generacija koja dolazi, pa će dečki morat malo razmisliti o svojim angažmanima koja su do sad imali. Evo ga, Teškurla je stigao, prvi probio si led, svaka čast, tako. Kako je bilo, bila trema, probijaš led. Pa zapravo mislim da će biti puno veća trema nego što je bila, ali podržavali su dosta svojim pljeskanjem, vidio sam bend u publici, majku na kraju krajeva, brata. Tako da to je dosta olakšalo situaciju. Ante se na natjecanje prijavio sam. Petri je s druge strane ipak trebao dodatni poticaj. Na Status Junior prijavio me profesor tako što mi je došao i rekao da postoji to natjecanje. I prvo nisam bila baš da ću ići, ali onda sam odlučila ići. Radim s Petrom, to je već jedno 7 godina. Mogu slobodno reći, ja sam nekako otkrio, prihvatio kad je došao na moju prvu probu, odsvirala je par tonova, ja sam rekao ti si moja, to je to. Kako je maestro prije 7 godina otkrio Petru, tako smo i mi otkrili ovih petero nevjerojatno talentiranih instrumentalista, neopravdano skromnih. Ja ne mislim da ću pobjedit, meni je samo lijepo svirati i vidjeti druge mlade muzičare koji isto vole muziku kao i ja. Jednako skroman bio je i 15-godišnji Frano, pozvan na natjecanje kao gostujući izvođač. Od prošle godine sam zapravo full time profesionalac, professional musician, tako. I vjerujem da će ova nagrada mogla mojim vršnjacima otvoriti mnoga vrata. Fingerstyle je gitaristički stil stigao iz Amerike. Frano ga je sitnim koracima počeo razvijati s 2,5 godine. Danas u 15. godini nastupa diljem svijeta kao pratnja vrhunskim glazbenicima svjetska glasa. Živim svoj san u svakom smislu te rečenice i stvarno mi se sviđa šta radim. Zadovoljna si navijačkom podrškom ovacije, su bile toliko glasne da su se skoro zidovi srušili. Zadovoljna sam. A zadovoljan je bio i žiri. Umjesto jednog nagradio je čak dvoje finalista. Mislio sam da će samo ona pobijediti jer ipak ona sama svira, samo svira bisernicu i naravno ne mogu ja kao bubnjar svirati isto dobro bisernicu. Kad su izgovarali moje ime i prezime, osjećala sam se super, bila sam ponosna. Iako su i Lučano i Petra ostali iznenađeni, njihovi navijači iz publike od početka su znali ishod natjecanja. Ja kada sviram s njim, jer sviram i on fusion jazz i tako, sviram od Jeff Becka stvari i tako, onda mi je nekako normalno da on to tako svira, jer ja sam skoncentriran na svoj posao, on to radi. A kad se maknem i sjednem dole, onda mislim, ne, on sad drugačije svira, kako, on tako sa mnom ne svira. Status je kultna glazbena nagrada koju dodjeljuje Hrvatska glazbena unija. Od ove godine po prvi put je status dobio svoje juniorsko izdanje. Nadam se da će ovo zapravo biti okidač za sve one klince koje je možda bilo malo frka da se prijave prvu godinu. Ova petorka zlatna je probila tu nervozu. Nakon ovakvih nastupa jedno je sigurno. Mlada generacija napada i to jako dobro.